Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. Kupres, Uprava civilne zaštite Herceg-Bosanske županije, održala edukaciju predškolske dobi u dječjem vrtiću Pahuljica. Očekuje nas rast cijena goriva. Masovna tučnjava ispred noćnog kluba u Mostaru. Ipak ništa od neradnog dana u Hercegovini za parlamentarne izbore. Požar u kući u Zaničkom selu, smrtno stradale dvije žene. U sklopu provođenja aktivnosti plana i programa obučavanja i osposobljavanja struktura zaštite i spašavanja, Uprava civilne zaštite Herceg-Bosanske županije u suradnji sa službom civilne zaštite općine Kupres educirala je djecu predškolske dobi u dječjem vrtiću Pahuljica o temi elementarne nepogode, ponašanje u slučaju pojave prirodnih i drugih nesreća koju provodi načelnica sektora za strukturu i obuku Uprave civilne zaštite Herceg-Bosanske županije Martina Knez. Cilj obuke je na jednostavan i pristupačan način educirati djecu predškolske dobi u dječjim vrtićima kako se ponašati u slučaju pojave neke nesreće. Obuka je koncipirana tako da pruža nužne informacije i prijedloge konkretnih aktivnosti s djecom koja će im omogućiti da usvoje znanja o pravilnom postupanju u slučaju različitih elementarnih nepogoda i drugih nesreća, steknu vještine pravilnog postupanja u izvanrednim situacijama. Emotivno ojačaju kako bi u izvanrednoj situaciji mogli zadržati prisebnost i primijeniti stečena znanja i vještine. I tako se upoznati s važnijim telefonskim brojevima koji se koriste samo u slučaju hitnosti. Pripadnici vatrogasne postrojbe Kupres ispred vrtića praktično su pokazali tehničku opremu, uređaje i vozilo koje koriste u izvršavanju zadaća iz svoga djelokruga rada, te su s djecom izveli praktičnu vježbu gašenja požara. Djeci su ovom prilikom podijeljene bojanke s motivima vatrogastva, a svjedočili smo da im je ovo predavanje bilo izuzetno zanimljivo, a naravno da je nadasve i korisno. Zbog rasta cijene barela sirove nafte na svjetskim burzama na 91,17 dolara i na crpkama u Bosni i Hercegovini u idućim danima očekuju se više cijene za 5 feninga. Da će doći do rasta u RS-u potvrdio je za nezavisne novine Đorđe Savić, predsjedatelj grupacije za promet naftom i naftnim prerađenivama gospodarske komore RS-a, koji ističe da se očekuju cijene više za 5 feninga po litri za sve vrste naftnih prerađevina. Almir Bečarević, stručnjak za energetiku u Federaciji za nezavisne, je rekao kako je posljednja 2-3 dana već došlo do korekcija cijena na crpkama. Zbog svih događanja u svijetu, logično je i očekivati da će dizel prijeći 3 marke, dok će ostale prerađevine biti između 2,70 i 2,90, a tržište je jako napeto. Više osoba sudjelovalo je noćas oko 1 sat u tučnjavi ispred jednog noćnog kluba u Blagaji, doznaje se u četvrtak u MUP-u Hercegovačko-neretvanske županije. Kako se navodi u policijskom izvješću, više građana noćas je u 1 sat i 45 minuta prijavilo dežurnoj službi policijske stanice Mostar Jug i policijske stanice Mostar Centar masovnu tučnjavu ispred kluba. Na mjesto događaja upućena je patrola policije te ispomoć od strane djelatnika JOP-a koji su javni red i mir stavili pod kontrolu. Prije nešto manje od mjesec dana u Lisinskom u Zagrebu održan je sabor HDZ-a. Na njemu je bio i predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Tijekom svog govora rekao je kako će izbori u Hrvatskoj biti neradni dani u Bosni i Hercegovini. To će biti svetkovina, kazao je između ostalog. Izbori za zastupnike u Hrvatski sabor održat će se 17. travnja u Republici Hrvatskoj, a Hrvati izvan Republike Hrvatske, pa tako i oni u Bosni i Hercegovini,
bit će u prilici glasovati 16. i 17. travnja. Kada je u pitanju Zapadna Hercegovina, odnosno Županija Zapadno-Hercegovačka, neradnog dana neće biti. Tako je doznajemo svojim bliskim suradnicima, rekao predsjednik vlade ove županije Predrag Čović. U Zeničkom selu Hajkovići na kućnom broju 57 jutros su u požaru život izgubile dvije ženske osobe. Potvrdio je Feni dežurni službenik u operativnom centru uprave policije Ministarstva unutarnjih poslova Zeničko-Dobojske županije. Dojavu o požaru u selu Hajkovići u kući na broju 57 te u vlasništvu AF dobili smo oko 3.30. Na kući je pričinjena totalna šteta, vatrogasci su lokalizirali požar i još su na terenu. U kući je smrtno stradala vlasnica te još jedna ženska osoba inicijala DS, kazao je dežurni u operativnom centru MUP-a Zeničko-Dobojske županije. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.